Brojne izlagačke aktivnosti, stručni, popratni, ali i zabavno-glazbeni program sadržaj su i ovogodišnjeg gospodarskog sajma u Varaždinu, koji je svoj kontinuitet nastavio i u pandemijskom razdoblju, te svake godine pobuđuje sve veći interes izlagača i posjetitelja. Sajam je i ove godine okupio veliki broj sudionika. Općina, gradova, županija, udruženje obrtnika, turističkih zajednica, obrta, tvrtki i OPG-ova, te raznih drugih izlagača. Njih više od 100 s područja Varaždinske, Međimurske, Krapinsko-Zagorske, Osječko-Baranjske i Vukovarsko-Srijemske županije, a po prvi put na sajmu se predstavlja i grad Ptuj, što sajmu daje i međunarodni karakter. Napravili smo sve kako bismo našim poduzetnicima, obrtnicima, OPG-ima i svima omogućili koji su zainteresirani, omogućili prije svega predstavljanje njihovih usluga, ali i mogućnost prodaje onoga što su napravili, što su proizveli. Posebno smo ponosni na naše općine, gradove i županije koje su podržali upravo ove male poduzetnike, obrtnike i OPG-e. Nadam se da će posjetitelji to prepoznati i da će doći u što većem broju. Glavni pokrovitelj gospodarskog sajma je grad Varaždin, a glavni partner Varaždinska županija. Ključno je, znači, naše obrtništvo, naši proizvođači moraju imati suport ne samo državne razine, nego i lokalnih sredina, i ovo je jedan dobar put. Znači, čestitam stvarno organizatoru koji je ovo, evo, napravio na jedan stvarno dobar, na visokoj razini, gdje je jako puno izlagača. Ipak smo mi poljoprivredno, OPG-ovski, obrtnički, pogotovo grad Varaždin ima i svoju tradiciju, a i sa strane vidimo da imamo jako puno vrijednih i marljivih naših OPG-ovaca koje ćemo, evo ga, kasnije malo posjetiti, koji su stvarno jedan reprezentativni dio, da se možemo mi, evo ga, ja i u Zagrebu, uvijek naglašujem da smo mi u Varaždinskoj županiji jedna od, ako nismo prvi, ali tu smo uvijek negdje pri vrhu što se tiče svih i od ulaganja, o brige o našim malim, srednjim poduzetnicama, o OPG-ovcima koji su, evo ga, naša velika promocija. Na sajmu sudjeluju i predstavnici Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Varaždinske županije. Organizirana je humanitarna akcija u suradnji sa Zakladom Vita, a po prvi put sajmu su se pridružili predstavnici Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područnog ureda Varaždin. Priliku za predstavljanje imat će i brojna sportska društva i udruge. Planirani su i gospodarski susreti poduzetnika i obrtnika, prigodna sajamska prodaja i degustacije, sajamske radionice, modne revije i nastupi glazbenih gostiju. Gospodarski sajam u Varaždinu može se razgledati danas do 22, te sutra od 8 do 16 sati.